gostovanju. Pozdravljam vas s pozdravom Bog i Hrvati, zato što smatram da Hrvatima nikad nije bila potrebnija Božja zaštita. Morate mi oprostiti na emotivnosti, jer ja sam pedijatrica. Danas stojim ovdje sama. Nema nijednog pedijatra iz Splita da stane u zaštitu djece. A ja ću vam danas reći i pružiti dokaz da nema nikakvih medicinskih, kako strukovnih, tako znanstvenih opravdanja za ovo što su pripremili djeci. To takozvano procjepljivanje cjepivom protiv takozvanog COVID-19. Pripremajući se za ovaj susret, mislila sam da će biti moguće progovoriti o zločinima prema djeci kroz povijest. Međutim, otvorila sam Pandorinu kutiju, za koju sam znala da je puna užasa. Ali da je toliko puna užasa, nisam znala. Od Heroda pa do današnjih dana došli smo u najcrnju eru zločina prema djeci. Zašto? Zato što ću vam sad pročitati osnovne podatke iz Ujedinjenih naroda. U svijetu godišnje nestane 5 milijuna djece. Od toga 50% se nikad ne vrati kući i ne nađe. Za to nije dovoljno da cijeli svijet se digne na noge, jer da 5 milijuna goveda nestane, šta bi bilo? Znači, samo u Sjedinjenim Državama nestane 890.000 djece godišnje. Što se događa s tom djecom? Koja je njihova sudbina? Dakle, mi živimo u doba civilizacije koja ima odnos prema djetetu, blago rečeno zločinački. Dijete i djetinjstvo su nešto što svakom narodu treba biti svetinja. Jedno uništeno djetinjstvo u koje se unose sadržaji koji su neprimjereni dječjoj psihi. To djetinjstvo više niko ne može popraviti, ja sam o tome već govorila u Zazru. Dakle, u zadnjih 7-8 godina u Hrvatskoj se odvija jedan smišljeni scenario u kojem učestvuju svi oni koji bi trebali zaštititi djecu. Učestvuju odgajatelji u vrtićima, učestvuju profesori i učitelji u školama, učestvuju socijalni djelatnici, učestvuju zdravstveni djelatnici svih profila. Na koji način? Vi znate da je još od Jovanovića, ministra Jovanovića, uveden jedan čovjek koji je lažni znanstvenik, koji je raskrinkan kao teški pedofil i teški zločinac, radi kojega je desetine tisuća američke djece platilo svojim djetinstvima, o čemu postoje svjedočenja i knjige. Dakle, taj čovjek je uveden u obrazovni sustav Hrvatske. Naši roditelji nisu reagirali kad su u tim programima počele se pojavljivati skaradne knjige. Ja, kad sam čitala te knjige koje su ponuđene djeci i koji su roditelji prihvatili, ja nisam mogla se s tim nikako pomiriti. Isto tako i oni koji su pedagoški djelatnici u školama, koji su dužni zaštititi djecu, nisu ni uopće reagirali. Dakle, neću nastaviti sa ovim. Zašto? Zato što je Pandorina kutija užasna.
i zato što se moramo sa njom sučeliti. Ali ja u ovom trenutku nemam snage da se sučelim sa svim i fokusirat ću se na ono što se događa u ovih 20 mjeseci od kad je počela ova stručno i znanstveno dokazana lažirana pandemija, lažirane zarazne bolesti. Znači, što se sada radi? U ovom trenutku u Hrvatsku su ušla takozvana cjepiva, u naravi pripravci, reći ću vam zašto nisu cjepiva, kojima se treba, kako oni kažu, procijepiti djecu od 5 do 12 godina. Prvo pitanje koje ja postavljam svim pedijatrima kojih nema danas ovdje ni jednoga. Možete li mi reći koje su indikacije da radite cijepljenje protiv COVID-19 nad djecom kad je incidencija te bolesti, odnosno gripe, kod djece 0,0003%. Znači, zašto vi to cijepite djecu? Protiv čega? Protiv čega? Posljedice. Koje su posljedice tih cjepiva? Tu su postoci malo drugačiji. I ja ću vam ovo sve poslije argumentirati navodima znanstvenika i struke, liječnika. Posljedice tih cjepiva, ovo je cjepivo koje su uvezli naši, Pfizer-BioNTech, posljedice su katastrofalne. Prema istraživanju 14 američkih znanstvenika koji su se poslužili statistikom Wiresa, koji vodi evidenciju o smrtima, pokazuju da za jedno, pod navodnicima, spašeno dijete treba žrtvovati 100 djece. Znači 100 mrtve djece da bi se jedno spasilo. Neka me ospore, jer to su podaci koji su pouzdani i definitivno se nalaze u znanstvenim krugovima. 14 znanstvenika je neovisno svaki za sebe dalo identičan nalaz. Znači tu greške nema. Hrvatski zavod za javno zdravstvo je, dajući informaciju o ovom cjepivu, napisao, to možete ući na te stranice i vidjeti, napisao je kako to cjepivo, kako ta bolest nema kod djece neku težu kliničku sliku, da se to kod djece uglavnom lako preboli ili se uopće i ne vidi. Znači to oni sami pišu. Da bi iza toga ne zna se tko donio odluku da uveze ta cjepiva i da ih štiti dugim cijevima. Od čega? Da ne možemo doći do njih da ih analiziramo. Od toga, jer ta cjepiva koja su uvezena nemaju nikakvu provjeru u Republici Hrvatskoj, niti imaju provjeru u Europskoj uniji. Ta cjepiva su dobila atest od FDA, Američke agencije za lijekove i medicinske proizvode, nekog pandana našem Halmedu, koja je jasno rekla da se tu radi o eksperimentalnim cjepivima i da su to cjepiva koja su genetske prirode. Sad ću vam reći, prekinula sam svoj koncept koji sam mislila jer me jednostavno misao vuče. Ta cjepiva su ideja jednog doktora koji se zove Robert Malone, Amerikanca, koja nisu od njega. Znači takva jedna ideja u cijepljenju, da se ide sa genetskim materijalom, čije se podrijetlo uopće nema, ne zna. Možete biti sigurni da taj genetski materijal ne pripada dokazano niti jednom virusu, jer niti jedan virus nije nađen između vas i mene u prostoru, nigdje. Nije nađen niti u čovjeku. Znači, FDA, zatim EMA, to je Europska medicinska agencija, one se ograđuju da je to cjepivo koje je eksperimentalno, govoreći da se radi o genetskom cjepivu. Međutim, ja vas uvjeravam, kad bi ovdje sad stavila sve pedijatre Hrvatske
i postavila im pitanje da mi objasne na koji način mRNA cjepivo može proizvesti antitijela. Ni jedan ne bi znao odgovoriti, jer toga nema. Zašto nema? Zato što se sad već vidi, i to priznaju britanske službe zdravstvene, da nakon drugog cijepljenja ovim cjepivom nema više imunološkog odgovora. Imunološki sustav je uništen. Vi praktički morate do kraja života primati te pripravke koji oni bez imalo srama i stida kao liječnici zovu cjepivima. Cjepivo je tu. Cjepivo je tu da bude način na koji unesete nešto što je oslabljeno, a što je zarazno, da bi vaš imunološki sustav sa njim lako izašao na kraj i kad se sljedeći put nađe u situaciji sa takvim jednim zaraznim uzročnikom, da ima spremljen odgovor. Ovdje to nema veze sa tim. Nema spremljenog odgovora. Znači, da vas ne zamaram što znači to za medicinare i znanstvenike u medicini. To znači da gripa nije ono zašto ju oni smatraju, ali ne želim sad na to načeti, jer to ne bi bilo, to bi bilo malo previše za Capaka, bojim se da bi ga smjestili u Vrapča. Ne radi se samo o tom da ta cjepiva koja oni kao stalno priznaju, to su mRNA cjepiva, cjepiva koja su genetska, ne objašnjavajući kako to genetska cjepiva izazivaju imunološki odgovor. To nigdje nećete naći, možete otvoriti sve moguće agencije od FDA, svjetske zdravstvene, tog objašnjenja nema. Međutim, oni pružaju vama to, zato jer vam moraju pružiti jednu crvenu krpicu na koju ćete se fokusirati. Naše analize tajnih laboratorija u Sjedinjenih Država, kojih ima koliko god hoćete sada, jasno pokazuju da se u tim pripravcima ima najmanje mRNA, najmanje ima genetike. Tu se nalaze neki drugi sastojci zbog kojih gube živote. Prije 3 mjeseca je ubijen njemački kemičar, doktor Noak, koji je ubijen zato što je najveći stručnjak u Njemačkoj za takozvani nanografen hidroksid, jer je tvrdio da je od 2 mililitra, koliko ima jedna bočica Pfizera, da je od toga 0,48 mililitara grafen hidroksid u nanočesticama koji djeluje poput mikro žileta koji vas iznutra režu krvne žile, izazivajući promjenu u zgrušavanju krvi. Zato ovi umiru od infarkta srca, sportaši umiru od moždanog udara, umiru od plućne embolije. Vratit ću se na ovo što znači to cjepivo. To cjepivo je, rekao sam, izmislio doktor Robert Malone. Prije 10 dana on je dao sljedeću izjavu. Ja sam djed i otac i želim da svaki roditelj na ovom svijetu zna da pristane li na to cjepivo diže ruku na svoje dijete. To vam je rekao dr. Robert Malone, možete to naći na svim mogućim i portalima, i na YouTube-u, i na stručnim portalima. Zašto je to rekao? Zato što je shvatio da je vrag odnija šalu i da se krenulo na djecu. Šutija je dok su bili odrasli, zato što jednostavno nije imao hrabrosti reći da to što je on izmislio ne može biti nikada cjepivo u pravom imunološkom smislu. Mogu socijalni radnici prešutiti ovaj zločin, a i oni učestvuju i tekako i debelo u njemu, na druge načine, jer ja dobivam informacije šta rade obiteljima i kako im se djeca uzimaju, zašto im se uzimaju. Ali roditelj nikad ne smije to dopustiti. Roditelj mora znati
da nema ko drugi zaštititi njegovo dijete. Nema. U ovom trenutku ne štiti ga ni vlast, naprotiv, vlast ga napada. Ne štite ga liječnici, oni šute. Ne štite ga ni profesori koji su sve prihvatili bez pogovora, iako su dovoljno intelektualci da znaju iščitati nakon 20 mjeseci što je istina. Znači, ko ostaje? Ostaju roditelji, ostajemo mi, koji nećemo zatvarati oči pred ovim zločinom, koji nećemo pustiti da kad prođe godinu dana, kad počnu posljedice, da kažemo onda, joj, pa gdje smo mi tada bili? Ja vas molim. Ja vas molim, roditelji, shvatite da ovo nije igra. Pogledajte šta se događa vanka. I molim vas, zaštitite tu djecu, jer vi ste ih dobili kao najveći dar. Niste vi njih stvorili. Život niko ne može stvoriti. Znate kad kažu napravljen virus u laboratoriju, malo morgen, oni bi se htjeli igrati toga da mogu to napraviti. Ne mogu oni ništa napraviti. Oni mogu napraviti otrov. Ali živo ništa ne. Niko nije napravio najsitniju bakterijicu novu. Niko nije napravio ništa živo od kad je svijet stvoren. A to vam neću reći zašto to nije moguće. Ali to je moj rad kojim sam ja dokazala da nitko ne može stvoriti iz neživog živo. To je samo Bogu pošlo za ruku. Hvaljen Isus i Marija. Evo, kako doktorica lijepo rekla, na kraju ostaju roditelji. Ja sam odlučio kao otac 6 djece pokrenuti se. Imam 5 sinova, od toga su 4 u školi, jedan u srednjoj, 3 u osnovnoj. Ja je još mali, imam jednu malu kćer, jedinicu. Zbog njih ja sam odlučio istupiti javno ovih dana. Ali ovdje večeras dolazim ne kao, dakle dolazim najprije kao roditelj, ali dolazim kao vojnik. Malo drugačiji vojnik nego što ste navikli. Vojnik vojske ostatka. Ja ću vam večeras predstaviti šta to znači i zašto, zbog čega postoji vojska ostatka. Vidjeli ste ovih dana po Hrvatskoj i po svijetu, ljudi traže rješenja, ljudi prosvjeduju, ljudi su nezadovoljni, ljudi hoće slobodu i ljudi ne razumiju u kojem vremenu žive i što se događa. Zbog toga mi ćemo večeras napraviti, kako smo danas već napravili u našoj deklaraciji, povijesni presjek, pregled vremena u kojemu mi živimo. Jer kad mi razumijemo jednoga dana gdje mi živimo i tko nam je neprijatelj, lakše ćemo se oduprijeti. Kad razumijemo tko nam jedini može pomoći, onda tek možemo početi pobjeđivati. Ja ću reći nešto što je najvažnije bilo, zbog čega sam u biti došla. To je, zaboravila sam reći
o onoj dječici koja se nalaze u domovima, koja su napuštena. Imamo informaciju da će oni okrenuti ovu oštricu prvo prema njima. Ja sam uputila e-mail dječjem selu u Lekeniku, njihovom ravnatelju i svim odgajateljima i upozorila ih da jako dobro promisle prije nek što pristanu biti sučasnici u zločinu nad onima koje nema ko braniti. Vas pozivam da upravo s onim Kristom koji je u svima nama, koji djeluje, jer Krist, on je u nama, on čeka da mi djelujemo. Ne samo da čekamo njega da dođe u svom drugom slavnom dolasku. On očekuje da ga mi slijedimo u našem životu na način da štitimo nemoćne, da štitimo trudnice, da štitimo stare. Zaštitimo tu djecu. Organizirajmo se tako da ispred tih domova dođemo barem jedanput tjedno, da damo do znanja ravnateljima i odgajateljima da ta djeca nisu njihova svojina,